Pa dakle, večera smo kupili u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika u Rijeci, zapravo u galeriji Juraj Klović, da bi promovirali nove članove za 2013. i 2014. godinu. Dakle, od 31 kandidat koji se prijavio na natječaj, 11 kandidata je primljeno, zapravo to je rekao umjetnički odbor plus dvoje povjesničara umjetnosti koji su bili u povjerenstvu. Pa dakle, ovdje imamo zapravo dijapazon radova koji se tiču očito slikarskih radova i nešto grafičkih. Dakle, radi se o članovima koji su dijelom akademci, dakle koji se direktno primaju, a dijelom su iz Akademije primijenjenih umjetnosti i neki drugi članovi koji se na osnovu radova primaju. Tako da je to nekakav dijapazon, raspon onoga kako se dakle članovi primaju. Inače, sama izložba, odnosno radovi autora čiji su primljeni, odnosno autori koji su primljeni, njihovi radovi su u stvari slikarskog i grafičkog dizajna, medija, kao što sam rekao. Dakle, nema nekakvih velikih razlika između ovih i prošlih godina. Dakle, to je nekakva klasična priča u slikarskom i grafičkom mediju. Dakle, Tatjana Bogdanov-Tomičić, Greta Catela, Tihana Gržanić, Petra Juračić, Dubravka Kanjski, Elis Grstulović, Radovan Kunić, Romina Rukonić, Svjetlana Šalić, Maja Odanović i Marija Volter. Dakle, to je tih 11 domaćina. Ja sam se odlučila sa ovim radom, Lica i naličja. Teško sam se odlučila od svih radova jer teško je odabrati jedan rad jer imam puno meni dragih radova. I eto tako, ja inače radim apstrakcije. Ovdje vidite jednu kombiniranu tehniku akrila sa koncem. I ne znam što bih vam još rekla. Sada ste član HDLU-a, što očekujete od te činjenice? Pa mislim da ono što očekujem da to najviše ovisi o samoj meni. Tako da vidit ćemo. Ne mogu vam sad to reći što očekujem. Očekujem puno, ali najviše ovisi o meni, što ću ja sama dati. Odlučila sam se predstaviti sa jednim radom iz ciklusa Autoportreti. To je najnoviji ciklus koji je nastao u zadnje dvije godine i evo, dosta je bio mi medijski popraćen i prošla sam sa njima na kabinetu grafike HAZU-a, na trijenalu Autoportreta i tako još na nekim važnim natječajima. U osnovi napravila sam prvo u linorezu svoj autoportret veličine negdje A4, zatim sam ga fotografirala, kompjuterski obradila i onda multiplicirala. I bilo je radova koji su plošni, međutim u jednom trenutku eto, otišla sam i u reljef. Očekujem da ću preko HDLU-a doći do mogućnosti da se kandidiram i izlažem u nekim značajnim galerijama. Prije svega, dakle, da nastavim dalje raditi.